Jelenko od Ine Čupe ili Rigamenda, kako ko zove, kako se kome sviđa. Zemo, zemo, zemo! Glavni trener Zemu. I vidi zato, mogu da je dobro, razgovarat ću. Amo, pa nema ti, nemaju gosti šta popi, pa kak te nije stigo. Ima, nemaš ti. Znaš, ono, ne lajkuja zbog sela. Nema li... Nema više burbe, jel' tako? Pa ništa, ićemo u kuću, pa ćemo dok digdi. Pa nećemo, sjećemo, sjećemo. Jedna, možemo kod Inije, kod njegu kafiću. Ne radi danas. A? Bio sam, ja jutro se ne radi. Ne radi? Evo i ovdje svi. Evo! Kamo? Potri to davde, još daleko odnosno.